my romance doesn't have to have a moon in the sky. My romance doesn't need a blue lagoon standing by. No month of May, no twinkling stars, no hideaway, no song. Guitars. My romance doesn't have to have a moon in the sky. My romance doesn't need a blue lagoon standing by. No month of May, no, no twinkling stars, no hideaway, and no soft guitars. My romance doesn't need a castle rising in Spain, nor a dance to a constantly surprising refrain. Wide awake, I can make my most fantastic dreams come true. My doesn't need a thing but you. My romance doesn't have to have a moon in the sky. My romance doesn't need a blue lagoon standing by. No month of May, no, no twinkling stars, no hideaway, guitars. My romance doesn't need a castle rising in Spain, nor a dance to a constantly surprising refrain. Wide awake, I can make my most fantastic dreams come true. My romance doesn't need a thing. Bili su ovo Morana Mesic i Petar Culibrk. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Vi zajedno i činite sastav Afinada, je li tako? Je. Znači često nastupate zajedno? Ne, nemamo nastupa baš puno. Ali imate duo koji se zove Afinada. Imam duo, da. No, vas smo gostili jer u nedjelju, dakle gledatelji vas mogu poslušati u nedjelju na koncertu sastava Agape. Da, to je gospel sastava Agape. Slavimo 25 godina Agapea i 20 godina humanitarne udruge ADRA. I koncert će biti odličan. Znači pozivamo sve gledatelje da vas poslušaju. Da, još imat ćemo i goste. Zanimljivo. Kako je došlo do te suradnje? Sa Agapeom sam ja počela pijati prije 5 godina. Zapravo sam došla na audiciju, raspisali su audiciju za jedan zbor. Pa sam postala solistica u zboru, pa su me onda primili u Agape. I ostala sam s njima. No vi ste otišli prije 3 mjeseca u New York. Da, ja sam inače već 10 godina se bavim jazzom i prije 3 mjeseca sam počela studij
napokon i studiji jazza u New Yorku na New School for Jazz and Contemporary Music. Uh-huh. E, kad smo razgovarali prije emisije, rekli ste mi ne namjeravam se vratiti u Hrvatsku. Znači li to da je Amerika zemlja obećana? Pa za jazz pjevačicu da. S obzirom na stanje jazza u Hrvatskoj, osobito za jazz pjevačice, New York je naravno puno bolja situacija. Je li to bilo samo zbog školovanja, odlazak u New York ili evo i zbog daljnje karijere? Što je to u Hrvatskoj, evo, kad smo sad već dotakli da je jako teško jazz pjevačicama? Naprosto u Hrvatskoj ne samo da nekako nisam dolazila do angažmana, nego ni reakcija zapravo nekako muzičke scene na ono što ja radim nije bila suviše puno oduševljenja. Međutim, kada sam počela raditi sa njujorškim muzičarima, ustanovilo se da ja tamo odgovaram na njihovoj sceni nekakvim kriterijima. Ali lijepo, tek ste tamo 3 mjeseca, no kako ste se privikli općenito, dakle, osim ovog školovanja na život tamo? Iskreno rečeno, kada kažemo hoću se vratiti doma, mislim na New York. Tako da, mislim da sam se privikla. Koji su daljnji planovi? Pa sad se trenutno koncentriram na školu, završiti konzervatorij, imam 2 godine do diplome i onda potrebu za gažama. Vašim putem krenut će Petar, on mi je rekao neću ništa danas pričati, ali evo pošto je ovdje moramo, on će također vašim koracima školovanje. Da, on ima akademiju ovdje. Da završiti još. Meni ovako uvijek je to dosta tužno kada nam mladi odlaze ovako u Ameriku i kad čujem ne želimo se vratiti u Hrvatsku, ali ispada da je... Da, ja zbilja nisam nikad, kao kad sam bila mlađa, namjeravala otići i meni je bilo žao to uvijek čut, ali stvarno kako su me tretirali ovdje. Znači u Hrvatsku se vraćate samo radi ovakvih koncerata kao što je ovaj u nedjelju. Da, sad sam došla zbog koncerta. Mislim, sastav Agape je bio fenomenalan prema meni. Osobito što se tiče cijele muzičke scene. Iako je to gospel glazba, znači to nije moja prva ljubav, ali da, zbog koncerata ću uvijek doći. Morana, hvala vam lijepo što ste došli danas u naš studiju. Želimo vam sreću u Americi. Dakle, ako vas želimo čuti, mora biti nekakvi veliki koncert, je li tako, da bi ponovo došli u Hrvatsku? Visi u Hrvatskoj. Hvala lijepo. Hvala.